Evo na samom početku ću osuditi svaku vrstu huliganizma. Sve ono što se događa na nogometnim terenima i nije primjereno. Dakle, i ono što se dogodilo u Milanu i što se događa i na našem stadionu kad to nije dobro, što se dogodilo u Dugopolju, zaista ne možemo biti zadovoljni kada lete stolice u teren. Dakle, jednom riječju, svaku vrstu huliganizma najoštrije osuđujemo. Međutim, izuzetno smo ponosni na ono što se jučer dogodilo s našim navijačima. Dakle, 2000 ljudi u Maksimiru je bilo, nažalost ne u Maksimiru, bilo je u Zagrebu i na prilazima u Zagrebu. Uhapšeno je, koliko imam informaciju, 10 ljudi, od toga 6 zbog toga što nisu imali osobnu iskaznicu. Nije zabilježen apsolutno nijedan incident, ništa se ružno nije dogodilo. Sinoć ovdje na stadionu, koliko čujem, ja nisam bio tu, bilo 7 do 8 tisuća ljudi, bilo je nešto baki, kažu mi, ali isto tako nigdje ni u gradu nijedan incident nije zabilježen. Želio bih možda prije nego prijeđemo na sam jučerašnji događaj kazati samo kratko. Dakle, ovo što se jučer dogodilo, rekao bih, ovo je vrh ledenog brijega. Ovo nije jedan izolirani slučaj, niti se može tako promatrati. Ovo jednostavno, moram kazati, ovo nije sukob Dinama i Hajduka, ovo nije sukob Zagreba i Splita, niti sjevera i juga, kako to neki pokušavaju prikazati i imputirati. Ovo je jednostavno sukob koncepcija. Koncepcija u smislu da na jednoj strani stoji koncepcija, rekao bih, narodnog kluba, kako oni kažu, ulice. Na drugoj strani je koncepcija kluba kojeg vode neke gazde i gle apsurda. Upravo u tom narodnom klubu model upravljanja je upravljanje dioničkim društvom. Dakle, tamo bi se trebalo skrbiti o profitu. Na drugoj strani imamo upravljanje udruge građana. Dakle, obrnuta situacija i jedan, rekao bih, paradoks. Da je tome tako da to nije sukob Zagreba i Splita, pročitat ću vam sad jedan mail koji smo dobili prije 16.02, dakle prije 2 sata. Poštovani, ovim putem želimo čestitati na potezu koji ste učinili ove subote 22. studenoga 2014. Tim ste činom pokazali kako svaki klub mora stati iza onih koji postoje vlastitih navijača. Možda smo sportski rivali, ali ujedinjeni smo u otporu samovolje pojedinaca i zloporabe institucija i zakona Republike Hrvatske. Do sretnih vremena, kada ćemo ponovo sportsko rivalstvo pokazivati na terenu, primite najiskrenije čestitke i podršku onih koji se u ovoj borbi nalaze već dugo i ne namjeravaju posustati sve do uspostave slobodnog i demokratskog Dinama. Građanska inicijativa Zajedno za Dinamo. Ja bih ovdje s ovog mjesta poručio da se i mi veselimo trenutku kada ćemo doći u Maksimir i s našim sportskim prijateljima razgovarati prije utakmice, svađati se 90 minuta i nakon utakmice zajedno otići na piće. Znam da vas zanima ovo što se jučer dogodilo, pa ću pokušati kratko, ne bi htio biti dugo, opisati što je bilo. Dakle, utakmica se nije odigrala. Nije se odigrala nakon što smo saznali da se naši navijači ne propuštaju na stadion. Negdje oko 1000 navijača ostalo je kod sveučilišne bolnice, negdje oko nekoliko autobusa je bilo na Lučkom. Bližio se početak utakmice, došli smo do delegata, ja i sportski direktor, i zatražili odgodu utakmice. Dakle, nismo željeli smo svim srcem da se utakmica igra. Kad smo vidjeli da nema nikoga od naših navijača na stadionu i slijedom svih ovih posljednjih događanja, pokušali smo dogovoriti odgodu za 1 sat kako bi naši navijači došli na stadion. Nismo naišli na razumijevanje, utakmica se dakle nije željela odgoditi i jednostavno u 15 sati nakon konzultacija s nadzornim odborom donijeli smo odluku da Hajduk neće igrati tu utakmicu. 3 člana nadzornog odbora bila su na stadionu sa mnom, drugi su konzultirani telefonom. Dakle, stručni stožer, trener
igrači, to što neki mediji objavljuju da igrači su bile poruke i tako dalje, to je apsolutno netočno. Igračima se inače 5 sati prije utakmice oduzimaju mobilni telefoni i s njima nije moguća nikakva komunikacija putem telefona. Odluku smo donijeli, dakle ja kao predsjednik uprave, uz suglasnost i podršku nadzornog odbora. Trener i stručni stožer nije znao do 15 sati da se utakmica neće igrati. Nismo ni mi do duše do 15, ali da tu govorimo o minutama sada. Dakle, igrači nisu imali apsolutno nikakvog pojma što se događa. Trener je upoznat nekoliko minuta prije same finalne odgode utakmice. Evo, ne znam, možda kratko, dakle, razlozi, spominju se te nekakve famozne liste. 39 navijača je ima sudsku zabranu pristupa na utakmicama i tu apsolutno svi stojimo na stanovištu da je to tako, to su propisi Republike Hrvatske i to moramo poštovati. Nikome nikad nije palo na pamet da te navijače pušta u stadion i da bi se za njih zalagao. Međutim, jučer se pojavile nekakve druge liste. Neki kažu da ih je izdao Dinamo, neki kažu da je dala policija. Sinoć je direktor Dinama jasno i glasno kazao da je dobio te liste od policijske uprave Splitsko-dalmatinske. Današnji mediji su to demantirali, odnosno napisali su da su dobili demanti od policijske uprave Splitsko-dalmatinske. Mišljenja smo da jednostavno nitko ne bi imao pravo po nekako svoje diskrecijno pravo određivati tko će ići na utakmicu, tko neće. Postoje zakone ove države i njih treba poštovati. Pogrešna je teza da se ovdje radi o 60 ljudi koji nisu došli na utakmicu. Zbog tih 60 ljudi došlo je do zastoja i drugih 2000 ljudi nije moglo doći na stadion. 2000 ljudi je došlo iz Splita, putovalo, trebalo se vratiti natrag. Dakle, mislim da to zaista nije dobro. Ponavljam još jednom, sve ovo posljedica je i onih drugih događanja koje vi svi skupa dobro poznate. Možda još malo oko tih događanja od prije, vrlo kratko, da vas ne bi puno zadržavao. Vjerojatno slabo i znate za ona događanja koja nisu dobro publicirana i prezentirana u medijima. Naime, Dinamo i kao Hajduk i Dinamo i Rijeka su recidivisti u ovom prvenstvu, pa je tako Dinamo kažnjavan 4 ili 5 puta, uglavnom po 5000 kuna, jednom 10, sjećate se one dvije rakete na Poljudu koje su poletjele prema svečanoj loži. Dakle, to je bila najveća kazna za Dinamo i to je bio četvrta kazna u ovoj sezoni. Iznosila je 10.000 kuna. Nakon toga, samo dva kola poslije toga, igrala se utakmica u Rijeci. Utakmica Rijeka-Dinamo, na kojoj su oba aktera kažnjeni sa po 5.000 kuna. Ja ću samo kratko pročitati ovdje što je napisao Hrvatski helsinški odbor koji je pratio tu utakmicu, pa evo, volio bi da to onda ostane malo u medijima zabilježeno. Neću, dakle, dugo. Još dugo po završetku susreta između Rijeke i Dinama kantridom se širio smrad spaljenih plastičnih stolica. Umjesto praznika nogometa, posvećeno se derbiju dvije vodećih momčadi Hrvatske nogometne lige, svjedočili smo orgijama divljaštva takozvanih navijača obje ekipe. I sad ide tekst gdje se naravno piše oko navijanja ovakvih, nekih standardnih, već da ne spominjem ovdje koje kakve izraze. I na samom kraju, nakon što je već bilo nekoliko bakljadi, da vas puno ne davim, kaže, to kao da im nije bilo dovoljno, te u 78. minuti počinje paljenjem stolica, što izaziva veliki plamen, a čađa je prekrila i zaprljala gledatelje na gotovo kompletnoj južnoj tribini. Mnogi gledatelji tada odlaze s tog dijela Riječkog stadiona, ali ni to, ni smrad, ni uvredljiva skandiranja, ni nova bakljada Armade u 81. minuti, ni dimne kutije 85. od kojih jedna opet pada na tartan stazu, nisu uzbudili nikoga od odgovornih na stadionu. Ovo sam vam pročitao samo u kontekstu naših kazni u Zadru. Evo, kaže mi kolega, dakle, rekao sam na početku, po 5000 kuna su kažnjene obje ove momčadi za ovo. Ljudi, 5000 kuna. I sad pročitajte naše izvješće u Zadru i ja vas pitam po čemu je ono gore od ovog ovdje izvješća. Mi smo dobili utakmicu bez gledatelja, posjećam vas, treću ove godine. Evo, ne znam, sam nešto propustio, da ću riječ sad ostalima, pa evo, poslije ćemo odgovarati na vaša pitanja. Da, bit će vremena i za pitanja. Nakon svega, predsjednica nadzornog odbora, gospođa Branka Ramljak. Evo, dobra večer svima. Meni je također drago da vam se mogu obratiti u ime nadzornog odbora.
Dakle, u ime ulice, kako kažu, i moram priznati da sam više nego uvrijeđena, ponižena zbog takvog razmišljanja, ljudi koji smatraju da smo mi izabrani od ljudi koji ne vole ili ne znaju ili šta drugo u vezi s nogometom. Dakle, mi smo izabrani legalnim putem, gradsko vijeće grada Splita je također prihvatilo naš izbor, svatko od nas ima svoje ime i prezime, svatko od nas ima svoj ugled i svoju poziciju u prostorima ili na poslovima koje obavljaju. S druge strane, ja bih sad željela iskoristiti ovo mjesto, obratiti se predsjedniku Hrvatskog nogometnog saveza, gospodinu Davoru Šukeru. Gdje je gospodin zadnjih tjedan dana? Gdje se on nalazi? Pitamo se svi. Izdano je jedno priopćenje. Za predsjednik Hrvatskog nogometnog saveza nema potrebu i nema obavezu javiti se, oglasiti se, reći ljudima šta se dešava. Čini mi se da im je ovo jučer dobro došlo, jer kao na neki način stavili su malo po strani ono što se desilo u Milanu. Nije ovo posljedica. Uzročno, posljedično je sve ovo što se dešava zadnjih nekoliko godina. Možda malo emotivno govorim, ali moram. Neko će reći, žena, šta ima se tu miješati. Ali ljudi dragi, zar oni ne čuju i ne vide? Hrvatski nogometni savez je odgovoran za sve što se dešava u nogometnoj utakmici, u ligama, svim ligama gdje se igra nogomet. Doveli su nas do toga da nema gledatelja. Kakva je to igra bez gledatelja? Kakav je nogomet bez navijača? Nisu mogli pričekati, prolongirati jučer utakmicu. Mogli su. U velikim ligama svjetskim čekaju se navijači. Čekaju se da dođu. Pa da utakmica počne. Zar pored zdravih očiju vi ne vidite ono sinoć što se desilo? Kažete Torcida. Nije samo Torcida. 8000 ljudi je došlo na stadion u 9 sati. Ljudi su sa djecom, stariji ljudi. Zaista ovo što je predsjednik rekao, puno, puno toplih poruka je danas upućeno klubu. Puno je problema u ovoj našoj državi. Žao nam je ako smo možda, i ispričavamo se, ako smo na neki način one druge važnije teme možda danas stavili po strani, jer vidimo i po vašem interesu koliko je ovo važna tema. Mi ovdje koji smo i svi ostali koji su u klubu i u vezi kluba borimo se ne samo za interese našega kluba. Mi se borimo i za boljitak hrvatskog nogometa. Zato s ovog mjesta tražimo ostavke predsjednika Hrvatskog nogometnog saveza i cijelog izvršnog odbora. Hajduk je ime, da, Hajduk je ime. I svi rado govore i lijepo je čuti. Hajduk je jedan od, ako ne, najveći klub u našoj zemlji. Velika tradicija, stoljetni klub. Ali niko nema respekta prema tom klubu. Nas nema tamo gdje se odlučuje. Mi ne bježimo od toga, vjerojatno, ima krivice i s naše strane. Međutim, ta vrhuška je dugi niz godina krojila sve što se kroji sada. I mi tu jednostavno nemamo druge mogućnosti. Kažu, ovo je vapaj, više nije vapaj. To je poklič od mnogih ljudi. Tražimo promjene. Nismo sami. Danas je puno došlo tih prigodnih nama, kažem vam, riječi podrške. Osjećamo da nismo sami. Zar ovo nije bilo vrijeme da se sazove Skupština Hrvatskog nogometnog saveza? Gdje su županijski nogometni savezi? Ako mi ovdje nemamo mogućnosti, pa neka netko, evo, mi s ovog mjesta tražimo promjene. Promjene za svih. Ono što Hajduk traži, to je ravnopravnost u hrvatskom nogometu. To tražimo. Hvala lijepa.